Pozivam Hafiza Dauda Lezi da nas osvježi malo Kur'an. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال يتلو عليهم آيات
gospodaru svjetova. U ime Allaha milostivog, samilosnog, mi smo ti u istinu mnogo dobro dali. Zato se gospodaru svome moli i kurban koli, onaj koji tebe mrzi, sigurno će on bez spomena ostati. Istinu je rekao uzvišeni Allah. Yeah.
Sjeća nas na događaj koji se desio u jednoj duši u kojoj su se borile dvije beskrajne ljubavi, ljubav prema Allahu i ljubav prema rođenom sinu. Kur'an nam dirljivo priča o Ibrahimovoj slutnji da treba žrtvovati sina, o borbi u njegovoj duši, o razgovoru sa sinom, svojoj odluci, Allahovoj milosti i iskupljenju. Na ovaj isti dan, prije mnogo stoljeća, na hodočašću koje će generacije zapamtiti kao oprosni hač pred okupljenim mnoštvom na Arefatu, Muhammed sallallahu alaihi wa sallam izgovorio ove poznate riječi. Pravovjerni, znajte i ne zaboravite da su svi muslimani braća. Vi ste svi u pravima i dužnostima jednaki. Nikakve prednosti nema Arab nad nearabom, niti bijelac nad crncem. Svi ste vi djeca Ademova, a Adem je od zemlje. Čuvajte i cijenite ljudsku ličnost i ljudsko dostojanstvo. Čovjek je veličanstveno djelo Allahovo i teško onome ko povrijedi čast Allahovog djela. Ljudi, neminovno ćete se svi vratiti vječnome Allahu i On će vas pozvati na odgovornost za vaš rad i za vaša djela. Završeno je razdoblje neznanja i ružnih običaja, koje su toliko zla nanijeli ljudskom rodu. Krvna osveta je zabranjena. Sve ovakve odredbe koje potječu iz doba prije Islama, iz doba džahilijeta, dokidaju se. Lihva i kamate su zabranjeni. O ljudi, vi imate dužnosti prema vašim ženama, a one imaju dužnosti prema vama. Žene su se vama predale na Allahovu vjeru, čuvajte taj Allahov emanet. Sa robovima i onima koji vas služe, postupajte lijepo. Hranite ih hranom koju sami jedete i odjevajte ih odjećom kako sami